i svih ovih godina pripremili smo mnoštvo zabavnog sadržaja kao što je ovo klizalište koje vidimo s moje desne strane, otvorenje besplatne sezone klizanja u Sarajevu u saradnji sa našim generalnim sponzorom Dukat. Također u saradnji sa našim drugim partnerima svaki dan ćemo poklanjati preko 1000 slikovnica mališanima koji posjete sajam. Tu su baloni, degustacija, oslikavanje lica, sve ono što veseli najmlađe. Pa prije svega zahvalila bi se Ministarstvu kulture i sporta i gradu Sarajevu kao počasnim pokroviteljima Dječjeg sajma, bez kojih definitivno Dječji sajam ne bi mogao imati besplatan ulaz i sve ove festivalske sadržaje. U festivalskom programu je nastupa ove godine preko 1300 djece i naravno tu je veći broj djece iz javne ustanove Djeca Sarajeva, kojima se također ovim putem zahvaljujem. Načelnik općine Centar, Novi Grad, ali mislim da svima zapravo ovaj Dječji sajam predstavlja neko veselje, svi se nekako podsjetimo kako je biti dijete, svi nekako malo podjetinjimo ova tri dana, čak se spuštamo niz trampoline i ne znam, svašta radimo, čak i mi odrasla djeca. I vjerujem, s obzirom da je to jedini događaj za djecu do 10 godina, znači bebe i najmlađi vrtićki uzrast, da su svi sretni svake godine kad se on ponovi.